Nakon 10 godina od kada im je takozvana Titova kuća dana na korištenje, gradska četvrt Gajenice na čelu s mjesnim odborom nove prostorije napokon je otvorila na zadovoljstvo svih mještana. U njezinu izgradnju uloženo je nešto manje od 3,5 milijuna kuna. Sva sredstva, nešto manje od 3,5 milijuna kuna, su iz plana malih komunalnih, odnosno plana komunalnih aktivnosti, a neće samo biti značaj za mjesni odbor, odnosno mjesnu samoupravu, bit će značaj za kulturno, sportsko i društvenu svrhu. Znači tu će moći se i udruge prijavljivati, političke stranke, građani i svi oni koji žele koristiti uslov, odnosno prostorije i termine mjesne samouprave Gajenice. Titova kuća sa sobom nosi zanimljivu priču. Povijest govori da 1937. do 1941. Herta Haas i dotični Josip su živjeli tu u ilegali, dok gospođa Herta Haas nije zatrudnila. Onda je gospodin Josip napustio i nakon toga se rodio Mišo. Miši je pripala ova kuća nakon dugo vremena. On je 70. godina donirao gradu Zagrebu kuću, a onda za par godina se predomislio i želio je da bude izgrađeno spomen obilježje njegovog oca i spomen obilježje antifašističke borbe. Tužio je grad i izgubio je taj spor. Želju da se tu postavi spomen ploča Josipu Brozu Titu izrazili su i članovi udruge antifašističkih boraca Susetgrad, te predali zahtjev odboru. Međutim, vijećnici kažu kako će jedina ploča na kući biti ona na kojoj piše adresa.